Ovo je današnji izgled partizanskog spomenika takozvanom Ustanku naroda Hrvatske. Njegov izgled najbolje pokazuje što je hrvatski narod mislio o tom ustanku i kakav je taj ustanak doista i bio. Ime Srb ugurano je u hrvatsku povijest kao časno ime antifašističkog ustanka svih naroda Hrvatske, a uistinu je predstavljalo nešto sasvim drugo. Nije tu bilo ni spomena antifašizmu, a posebice ne ustanku hrvatskoga naroda. Nije tu bilo čak ni partizanskog ustanka hrvatskih komunista, čak niti okupljanja komunističkog radništva kako se zbilo 22. lipnja u šumi Brezovici kraj Siska. Ipak je ime Srb nametnuto na časno mjesto hrvatske povijesti, kao da je svega toga bilo. Čijom voljom? Čijom odlukom? Zašto? Još prije nekoliko godina, spomenik nad Srbom triumfalno se uzdizao. Prikazivao je borbu nekoga naroda protiv nečega. Za što? Za crvenu petokraku. To je bilo osnovno obilježje. Simbol je karakterizirao ideologiju komunizam. Putovi i metoda ostvarenja nisu bile važne, ali narodno pamćenje znalo je da je to bio boljševizam. Do toga boljševizma doveo je najkrvaviji put prisile i odmazde. To se nije moglo zaboraviti. Naime, svakoga 27. srpnja rijeke vjernika slijevale su se u Srb na proslavu dana ustanka naroda Hrvatske. Dolazili su tu komunistički prvaci sa suprugama, nekadašnji ustanici s ljubavnicama, te mlađi kadrovi željni vlasti. Oni drugi, ona većina, ostajali su tiho, sklonjeni iza neprozirnog stakla. Dovoljno nevidljivi, a uvijek ranjivi, jer u Srbu se godinama slavila laž. Pod okriljem boljševizma slavilo se zločine nad hrvatskim narodom, a Hrvati su morali gledati, pljeskati i čak veličati zločine učinjene nad sobom samima i biti krivi. A kako je sve počelo? Počelo je ranije, ali nakon ubojstva kralja Aleksandra Karađorđevića u Hrvatskoj je pod geslom očuvanja Jugoslavije i Srbije uvezen četnički pokret. Osnovno je društvo Krajina. Okupljalo je većinski srpske Kotareve Like, Korduna i Banije s idejom priključenja Vrbaskoj Banovini. To je posebno izraženo nakon pobjede HSS-a na izborima godine 1938. i nakon uspostave Banovine Hrvatske 1939. godine. Ali zbivanja su krenula drugim tijekom. Pokušaj izbjegavanja rata s Njemačkom, potpisivanje Trojnog pakta, na nož su posebno dočekali srpski radikali. Rušenjem legalne vlade i poništenjem potpisa na ugovoru, Srbi su uletjeli ravno u okupaciju, izazivajući time raspad Kraljevine Jugoslavije. Prosvjednicima su se pridružili i komunisti, znajući da samo u ratnom vihoru mogu ostvariti svoju ideju boljševičke revolucije i stvaranja nove, sovjetske Jugoslavije. Stoga je ne čudi što je Jugoslavija kapitulirala za nepunih tjedan dana. Za njezino očuvanje nije se imao tko boriti, jer je i njezin kralj pobjegao iz zemlje. Raspad Jugoslavije spremno dočekuju hrvatski zavjerenici. Godinama su u progonstvu čekali trenutak i sada uz pomoć njemačkih i talijanskih osvajača preuzimaju vlast. Naravno, time preuzimaju i obveze prema onima koji su ih ustoličili, što će vrlo brzo pokolebati vjeru i hrvatskih rodoljuba u svoju vlastitu nezavisnu državu Hrvatsku. Prevratno stanje koriste i komunisti, koji obznanjuju proglas jugoslavenskom radništvu. Iz njega je očito da komunistički vrh namjerava borbom stvoriti novu Jugoslaviju, te da će se neprijateljski postaviti prema nacionalnim separatizmima. To je ujedno značilo i da nova država ima otvorene neprijatelje iz redova vlastitog naroda, pa su se komunisti prvi našli na udaru režima.
organiziraniji od komunista, a i od ustaša, bili su četnici. Njihove poluvojne jedinice od prije rata sada su postale vojne, popunjene oružjem i ljudstvom iz bivše kraljevske vojske. Osim toga, pokretu su otvoreno prišli i svi oni koji su uspostavom Hrvatske države izgubili položaje ili posao, a posebice žandari. Glavno im je sjedište u okolici Drvara, a povezani su sa Sjevernom Dalmacijom i Južnom Likom. Hrvatsku državu ne priznaju i već nekoliko mjeseci kasnije, spremni na pobunu, izdaju proglas srpskom narodu i četnicima u kojem navode 382 tisuće pobijenih Srba od strane ustaša i neprijatelja srpstva. Jasno je da je brojka izmišljena, ali poslužila je svrsi, stvaranju panike i mržnje kod sunarodnjaka. Posebnu ulogu u svemu imaju Talijani. Oni s okupacijskim trupama ulaze u Hrvatsku, ne dopuštajući prisuće hrvatskih vojnih jedinica na prostoru okupacije. Dalmaciju anektiraju odmah, a sjevernu granicu aneksije nastoje uspostaviti što više. Tu im na ruku idu i četnički vođe, koji od Talijana traže da u anektiranu zonu uđu i Gračac i Knin. Stiješnjen između pohlepnog saveznika Mussolinija, otvorenih neprijatelja četnika i komunista, te kritičara unutar vlastitog naroda, poglavnik Hrvatske države Ante Pavelić odlazi u Rim. Zadaća mu nije laka. Mora uvjeriti Mussolinija da su saveznici, te pokušati sačuvati što više vlastitog prostora pod svojom barem civilnom vlašću. Pregovori nisu laki, a ustupci su takvi da ga kod kuće čeka još više problema nego prije potpisivanja rimskih ugovora. Naime, unatoč svoj pompi i ugovorima na 25 godina, Pavelić mora pristati na Talijana okrunjenog za hrvatskog kralja. To onih 25 godina pretvara u vječnost. Od anektirane Dalmacije uspio je iščupati samo Dubrovnik, a liniju Gospić-Gračac-Knin morao je prihvatiti kao granicu druge zone, što je značilo potpunu vojnu ovisnost o talijanskom zapovjedništvu i tek civilnu vlast s neznatnim brojem oružnika. No i takvi rimski sporazumi značili su sigurnu pobunu Srba u pokušaju stvaranja vlastite autonomne oblasti. Komunistička partija Like brojala je pred rat oko 180 do oko 200 ljudi. Imala je i svoju skojevsku organizaciju, imala je po svim krajevima i kotarske komitete. Tako je i u Lapcu postoje jedna ćelija koja je trebala da preraste u kotarski komitet. To je bilo oko 8 članova partije. Međutim, ustaše su, kad su došli na vlast, oštricu svog napada usmjerile jedno na srpski narod koga su htjeli uništiti i protjerati iz tog dijela Hrvatske i na komuniste. Tako da je u tom periodu komunistička partija u Lici prešla u jednu strogu ilegalnost, tako da smo mi, tražeći vezu sa partijskom organizacijom, povezali se sa Drvarom. I kad smo 26. jula čuli borbe u Drvaru, odnosno tamo su ustaše pokušale da jedno selo opljačkaju, pa je došlo do borbe, znači, to je bilo 26. jula, mi smo ocijenili da su Drvarčani već počeli oružanu borbu i 26. revolucionarni odbor se sastao u jednom mjestu nad Urlaj kod Srba i dogovorio da sutradan 27. jula, u nedjelju, započnu oružane borbe. U borbi 27. u tom ustanku učestvovalo je oko 100 do 150 ljudi prvoga dana samo. Uglavnom su većina bile naoružani oružjem koje je doneseno iz bivše vojske, ali je bilo dosta i oni koji su sa običnim vilama, sjekirama krenuli u borbu. Sljedeći dana taj ustanak se širi prema Kninu, dižu se ovaj okolina Knina, tu ova sela Plavno, Očustovo, sve do, tamo do Glubića, onda prema Gračacu, sva sela prema Gračacu i prema Lapcu. Odnosno, već 30. jula Lapac biva oslobođen i to je prvo oslobođeno mjesto u Hrvatskoj, sresko, kotarsko mjesto. Tako da za 7 dana mi oslobađamo ova dva sreza.
prvi dana, znači u ustanku, rekao sam da je učestvovalo oko 150 ljudi, u ovom početnom periodu, za prvi 7 dana, uključili se već oko 400 do 500, a na kraju 41. godine bilo je ukupno oko 1100 partizana, mahom naoružani s modernim oružjem, oteto od neprijatelja. U vrijeme kada je sniman ovaj razgovor, legendarnom zapovjedniku 6. ličke brigade i Titovom generalu Jovaniću nitko se nije ni smio suprotstaviti, premda je i njegov suborac Gojko Polovina kasnije iznio sasvim drukčije viđenje događaja. Što se zapravo zbivalo na prostoru Južne Like u tim prvim danima? Na tom području, dakle u samom Srbu, ako gledate, dakle postojala je oružnička postaja koja je imala 5 oružnika otprilike. A u samom prigodom samoga napada na tu postaju, dakle u njoj niko nije bila su 3 oružnika koja su napustila postaju. Dakle, praktički je bio napad u prazno, da tako kažem. A sami ustanici u tom, prema nekim podacima koji postoje sada prikupljenima, dakle imali su preko 200 pušaka, imali su dakle 3-4 nekoliko strojnica i još drugog bombi i tako dalje, drugog oružja, ne računajući ono što su imali ovi ustanici koji su došli iz Bosne i, dakle, i okolih područja u tom pravcu, tako da se tu ne može govoriti o nekakvom sukobu, jer praktički sukoba nije bilo uopće. U samom ustanku, dakle, jedino mjesto, da tako kažem, u kojem su Hrvati živjeli je Brotinje. I 27. dakle, tu noć, dakle, ustanici, u ovom slučaju, došli su u Brotinju, pokupili su sve Hrvate i odveli su na srpski klanac i u jednu jamu i oni su svi likvidirani, s time da se je ipak uspjelo stjecajem okolnosti dvoje, troje spasi, odnosno svega petero se uspio spasiti, dakle, na kraju. Dakle, 37 tih jedinih Hrvata, dakle, u Brotinji, koji su tamo Iveljići koji su živjeli, oni su masakrirani, dakle, ubijeni, bačeni, dakle, i pobijeni. Time je općina Srb očišćena potpuno od Hrvata. Slično je bilo i ostalim područjima, da tako kažem, na okolnim. Tako je bilo sa Hrvatima koji su se nalazili prema Lapcu gore. A također ćemo vidjeti, odnosno nešto malo kasnije, će se dogoditi i sa Hrvatima u Boričevcu, koji će jednostavno u tom jednom napadu, dakle, ukoliko nisu uspjeli napustiti to područje pred ustaničkim postrojbama i snagama i tom masom, jednostavno su bili masakrirani i likvidirani. Cilj je bio, dakle, ta područja očistiti od Hrvata, dakle, stvoriti jednu vezu, dakle, sa Dalmacijom, dakle, između Srba, Dalmacije i Like. Dakle, to je jedan stari cilj, izbiti na more, dakle, ako se uzme struktura sudionika, dakle, očito je da je to bio srpski ustanak, jer drugih sudionika tu nije bilo trenutno. Dakle, osim, kažem, u Drvaru, nešto što je bilo par komunista Hrvata, ali na području samoga Srba, dakle, s obzirom na ove sudionike, dakle, čisto je srpski ustanak. U Hrvatskom državnom arhivu sačuvana su 2 zapisnika s opisom događanja u i oko Srba, a potječu od dvojice hrvatskih oružnika koji su preživjeli pobunu zahvaljujući nekim Srbima koji su ih skrivali i hranili punih mjesec i pol dana. Prvi oružnik, Franjo Kolak, bio je na službi u Srbu u trenutku napada. On navodi da je napad povelo 300 četnika koji su došli iz pravca Bosne, a pridružilo im se lokalno pučanstvo u pljački pošte, oružničke postaje i ustaškog stana. Od službujućih oružnika i službenika nitko nije zatečen pa niti ubijen u Srbu. Drugi oružnik, Mate Bićanić, zatekao se u okolici Srba s oružničkom desetinom zaduženom za popravak mosta na Uni i brzoglasne linije, što su je četnici noć ranije prekinuli. Njihova je desetina napadnuta i zasjede nedaleko Srba. On se jedini spasio, i to također uz pomoć lokalnih Srba, premda su ga, kako navodi, četnici zarobili. U Srbu ga je u četničkom štabu ispitivao odvjetnik Gojko Polovina. Odatle je uspio umaknuti. On navodi
6000 dobro naoružanih četnika s glavnim štabom u Drvaru i područnima u Srbu oštriću i Lapcu. Navodi i dvije struje, protalijansku i prorusku, komunističku. A zajedničko im je da niti jedna neće i ne želi priznati hrvatsku državu protiv koje se bore. Bičanić navodi i to da je komunistička struja odlučna, ako treba, boriti se i protiv Talijana, ali to još ne čini. Nijedan i drugi oružnik nisu ništa znali o događanjima u Brotni, a još manje o događanjima u Boričevcu. Boričevac je bio župno mjesto u općini Donji Lapac i u njemu je živjelo najviše Hrvata na prostoru lijeve obale Une. Njegova sudbina još slikovitije opisuje stvarnu bit ustanka protiv hrvatske države, a ne okupatora. Ovdje je ustanak to poveli i vodili isključivo Srbi. Bio je poneki Hrvat ideolog, kao što je bio recimo Marko Orešković, koga su oni ubili. Toga u susjednom selu se ga bratkom ubili, 41. godine. A ono drugo su vodili Matić, Rašeta, Đoko Jovanić, to su je bili veliko Srbi koje ja poznam iz ranijih vremena. Đoko Jovanić je bio veliki general, Matić je bio doktor, on je poginuo. Vojko Polovina je bio advokat, pravnik, koji je bio tu partijski ideolog, ali veliko Srbi. No, u to vrijeme, kada je taj ustanak krenuo, zapravo su komunisti bili pridruženi četnicima, odnosno iz te grupe koja je krenula ubijati Hrvate, kasnije je bilo 5 ili 6 četničkih vojvoda i dva partizanska generala. Da. Dakle, oni su bili u početku zajedno. Da. Početku, da, ali tu je komunistička partija iskoristila mržnju Srba, veliko Srba prema hrvatskom narodu i Hrvatima. I oni su pokrenuli taj ustanak i tu lavinu. I Srbima je bilo dozvoljeno da rade sve što su uspjeli. Da radili su strašne zločine. Pogotovo ovdje, recimo, ovo je bila prva žrtva, zapravo bila je ovdje u Brotnji Ivedić 2 dana ranije, a ovdje par dana kasnije nastavili su ovdje. To je Boričevac, to je bilo veće hrvatsko selo i tu je dosta hrvatskih duša živjelo, međutim, nakon tog prvog zločina više nikad se niko ovamo nije vratio. Župa Boričevac je imala oko 2000 duša, vjernika. A to je bilo sa šireg područja. Donji Lapac, Gornji Lapac, pa i sa dijela Bosne i Hercegovine, onda ta Brotnja, onda Poljica gore i tako dalje. Tako sa cijelog područja katolici i Hrvati su obavljali vjerske potrebe ovdje u Borčecu, u ovoj crkvi i u ovom župnom uredu. Da. I odmah, znači, na početku samog tog ustanka, ustanici su krenuli najprije na Srb, pa su onda oko Srba poklali Hrvate i onda su krenuli dalje, želeći što prije doći prema Gračacu, Udbini i spojiti se sa Korenicom. Prvo je stradalo cijelo Brotnja u Srbu. Tamo je izvršen pokolj, tad kad je taj ustanak počeo, to je bilo 27. 28. 7. mjeseca. I iz tog pokolja i Srba i iz Brotnje jedna ženska pobjegla, dojavila ovdje situaciju koja se tamo dešava. A bila je ovdje satnija Dombrana. Bio je jedan satnik Weber, koji je tu, eto, držao tu stražu i zaštu i tako dalje. I kad je ta ženska dojavila ovdje, Weber je naredio evakuaciju prema Bihaću. I to je bilo, mislim, prvog Kolovoza. I oni su zapravo, su ustanici ušli u prazno celo, Boričevac. Ostalo je nešto ljudi, nešto se vratilo sa kolone koja je pošla u izbjegništvo. Ali svi ti koji su ostali bili su poklani ili živi spaljeni u vatri. I kad su upali ti ustanici Srbi u celo, onda je prvo nastala pljačka, kad se opljačkalo onda nastala paljevanje. I zapaljeno je sve, evo kao što vidite tu, eto zapaljeno. I posle toga rata, toga je godusa, više nije bilo povratka. Posle rata su tražili neki koji su bili angažirani u
tom partizanskom pokret Svetkupa, ali im nije općina dozvolila povratanje. Iba to ne piše ovdje u knjigu. To je bio plansko etničko čišćenje Pounja. Očišćeni su svi Hrvati iz Pounja. I iz Zrmanje, i jednom dijelom iz Gračaca. Očišćeni su sa Udbine, a Olovnac je ostao još jedino koje enklavice, tako i to su dovršili, zapravo pokušali dovršiti 1991. godine. Tako da su bili potpuno uništili, Olovnac spalili i uništili, protjerali i pobili ljudi. Tako da su onaj, ovaj dio Južne Like, oni potpuno bili zaplanirali i zapravo su izvršili potpuno etničko čišćenje. Pored genocida koji su izvršili, naravno, tako da. Iz dosad navedenih činjenica, očito je da ustanak u Srbu 27. srpnja nije bio ustanak naroda Hrvatske, već ustanak Srba protiv hrvatskog naroda i hrvatske države. Komunisti Srba i četnici još su uvijek zajedno, a žrtve su isključivo Hrvati, bilo civili, bilo oružnici, domobrani ili ustaši. Komunistička partija nije željela takav sukob, jer ju je to udaljavalo od ostvarenja njezinih ciljeva, stvaranja Sovjetske Jugoslavije. Zato u prostore ustanka šalju Hrvata Marka Oreškovića. Naime, komunistički vođe Jovanić i Polovina, zajedno s četničkim vojvodama, potpisuju u Otriću sporazum o nenapadanju s Talijanima. Time, misli Orešković, izdaju ideju o borbi protiv okupatora i stvaraju sve preduvjete za izravni srpsko-hrvatski obračun. Upravo to je cilj koji Talijani žele postići. No Đoki Jovaniću se ne ratuje niti protiv Talijana, a kamoli četnika, pa kalkulira. I nakon mučkog ubojstva Marka Oreškovića još dobija na vremenu. Nesumnjivo je da stvara neke svoje odrede, ali se njegov rat ne razlikuje od rata kako ga vode četnici. Naime, u Brotnji je pobijeno 37 Hrvata, a ostali su pobjegli da se više nikada ne bi vratili. U Borićevcu su pobijeni oni koji nisu htjeli otići u zbjeg ili su se iz zbjega vratili, računa se oko 50 duša. Ostali su iz Kulen Vakufa gdje su se sklonili i Hrvati iz istodobno napadnute Krnjeuše s desne obale Une krenuli za Bihać. U pomoć im je došla domobranska jedinica iz Gračaca, ali je naletjela na zasjedu u kojoj je stradalo oko 200 domobrana. Ostali su pobjegli natrag u Gračac. Borićevljani su stigli do Bihaća, odakle su raseljeni diljem Hrvatske i više se nikada nitko nije u Borićevac vratio. Nakon odlaska Borićevljana, u Kulen Vakuf se sjatio ostali hrvatski i muslimanski živalj s desne obale Une, koji je sada ugrožen četničkim napadajima. 6. rujna, na rođendan kralja Petra, piše Mile Došen u knjizi Stradanje Hrvata Južne Like, jer su taj dan izabrali četnici kao dan obračuna i čišćenja Pounja. Napadnut je Kulen Vakuf, u kojem je bilo više od 3000 duša. Krenulo se opet prema Bihaću, naprijed ono nešto domobrana što je preostalo, a za njima ostali narod. Na povlačenju su na tom pravcu četnici pod zapovjedništvom Ljube Babića, Stojana Matića, Đoke Jovanića i Gojka Polovine kao glavnog i odgovornog zapovjednika. Postavili zasjedu i dočekali prognanike, piše Došen. Nakon kraćeg okršaja, naoružani se dio pratnje uspio probiti prema Bihaću, a sav ostali narod iz bijega zarobljene i vraće natrag u smrt, u Kulen Vakuf i Martin Brod, njih negdje oko 3000. Povratkom prognanih natrag nastao je obračun. Klanje, ubijanje, bacanje u Unu i u jame. Rijeka Una od Martin Broda do Kulen Vakufa bila je puna leševa, tako svjedoči Došen. A i sam Đoko Jovanić spominje da je najveća pogreška u ustanku učinjena u Kulen Vakufu. No, slične su namjerne greške učinjene i u ostalim prostorima. Tako su pobijeni svi zatečeni Hrvati zaselaka Mazina. Isto je bilo i oko Bruvna sa selom Rudopolje. Time je ostvaren plan o potpunom etničkom čišćenju Južne Like do Podvelebita. Kako se pod vodstvom popa Momčila Đujića i Dinarske četničke divizije isto dogodilo i sa selima sjeverne Dalmacije, ostvaren je jedan od značajnih velikosrpskih ciljeva o stvaranju etnički čiste, a kasnije i autonomne jedinice, koja se kasnije nesmetano može vezivati uz slične tvorevine prema istoku sve do Beograda. Sama završnica toga plana viđena je 90. godina, kada je etnički očišćen i preostali prostor Like sve do Gospića.
no takvih je pokušaja bilo već i 1941. godine. Naime, najprije se na udaru našao Gračac, no kako je u samom mjestu bila italijanska i domobranska posada, četnici koji su i u Gračacu imali štab, nisu mogli do kraja očistiti taj gradić. To se zbilo tek krajem 1942. kada su se Talijani povukli iz Gračaca, a civilnu i vojnu upravu prepustili četnicima, prije toga evakuirajući hrvatsko pučanstvo prema Gospiću i dalje. No godine 1941. teško su stradala manja mjesta oko Gračaca. Rat je jedino sredstvo, dakle, koje su četnici uvijek koristili da bi mogli ostvariti svoje ciljeve, jer u njemu onda možete očistiti sve što vam smeta, da tako kažem. Da bi to mogli, u ovom slučaju su naišli na podršku Italije koja je sama tražila načina kako da se suprotstavi, odnosno da svoje ekspanzionističke interese zadovolji protiv NDH, dakle, a normalno i protiv hrvatskog naroda. Njoj je i odgovaralo da jednostavno da se Hrvati sa tog područja očiste da bi ona mogla očistiti Hrvate u Dalmaciji, dakle, koji su se upravo dizali, dakle, protiv njih. Zbog toga ćemo imati ovi komunisti koji su malobrojni bili, oni će u daljoj fazi pokušati politički djelovati, dakle, u nekoliko smjerova, dakle, da one postrojbe koje su tamo da ih najprije dovedu, dakle, da stvore vojsku. Dakle, da ih izdvoje, da to nisu ona, da sjede kod kuće, dakle, da uzmu jednu grupu ljudi, da ih odvedu na jedno mjesto, da oni budu stalno spremni da mogu operirati kao vojska, da ih otreba. To je jedno. S druge strane, oni su morali, dakle, da stvore disciplinu. Dakle, treće strane, morali su politički da ih osposobe, dakle, tražiti od njih program, oni koji je njihova, to znači program borbe protiv okupatora, a dakle, a ne, i znači u ovom slučaju Italijana, jer drugog tu ni nema momentalno. A kaže, zato je nastao taj rascjep u ustanku, jer su Talijani smatrali da će ovom politikom, dakle, prema srpskom pučanstvu, pojavljuju se kao zaštitnici srpskog naroda, što su oni, jasno da oni to nisu, jer su gledali svoje interese, da će na taj način onu oštricu koja je bila, i oni su sami potencirali da se ta oštrica ustanka usmjeri protiv NDH, odnosno protiv hrvatskog pučanstva, jer im je to odgovaralo, a s druge strane su nastavili da iskoriste dakle, te suprotnosti da bi se onda oni mogli pojaviti kao zaštitnici, što su oni i pokušali. I to je stvorilo velike probleme na tom prostoru, jer su sad upravo njihovi eksponenti italijanski, dakle ovi političari, dakle velikosrpski, mogli dakle, da tu rade, da djeluju i da ustrojavaju postrojbe četničke. Tako da mi imamo vrlo brzo dakle, iza tog ustanka da se ustrojavaju četnički pukovi, dakle i u samom Srbu je dakle, osnovano je zapovjedništvo četničkog puka. A u Kninu također, odnosno kod Knina dakle, dolje također, prema Grahovu isto, biskupi i tako da ne namorujemo u Bukovici isto. Dakle, i to će se na kraju pokušati objediniti u jednu cjelinu. Iz toga će nastati Dinarska četnička divizija, dakle jedina divizija na tom području četnička i najveća dakle, vojna postrojba koja će imati do 5000 četnika, recimo u onoj prve faze, nekad više, nekad manje. Znači, sigurno je zapravo da to nije bio partizanski ustanak komunistički, nego je bio četnički kojim su bili dodani i ti komunisti. Jer stvaranje partizanskih postrojbi ide tek kasnije i napad na Srbe od strane partizana tek je negdje krajem 1942. godine. Pa tako je, dakle, ovdje što se tiče toga, naime, moram samo reći da je komunističko jezgro, dakle, koje je bilo, onako da tako kažem, najjače, to je u Drvaru bilo i ono je pokušalo, dakle, da na cijelom tom području širem, dakle, da utječe na članove partije, da ih angažira i tako dalje i da im određene smjernice. Također i CK Hrvatske je pokušao sam slično preko, tu dolazi delegat, dakle Marko Orešković, koji u tom smislu djeluje. Upravo što sam ono rekao, dakle, njegov zadatak je bio, dakle, da od tih ljudi koji su bili spremni, dakle, za borbu, ono što smo rekli, protiv Talijana, dakle, tu se sad vodi borba na liniji za i protiv Talijana. Dakle, na toj liniji od onih ljudi koji su bili spremni, dakle, a to su u prvom redu, dakle, oni malobrojni članovi partije, ali trebalo je naći i one omladinci, dakle, mlađe ljudi uključivati i tako dalje. Trebalo je, dakle, ustrojiti postrojbe i trebalo je, dakle, onda pokrenuti tu masu, dakle, u borbu protiv Talijana, ali još nešto trebalo je, dakle, stvoriti, dakle, mogućnosti da se uključuje, dakle, i Hrvati. Upravo je talijanska okupacija tih područja stvorila jedan preduvjet koji će komunistima omogućiti, dakle, da preuzmu, da tako kažem, postupno jednu ulogu, dakle,
Jer šta se dogodilo? Kad su Talijani okupirali ova područja, dakle gdje su vlasti NDH, dakle Ustaše morali napustiti to područje, gdje su Hrvati, dakle koji su imali oružje, morali predati oružje, dakle, neki su istreljani i tako dalje, gdje su je Hrvatima, dakle praktički onemogućen rad u onom nacionalnom svehrvatskom svom smislu, e onda se kod Hrvata stvara a četnicima dopušteno, dakle dopušteno da ih i proganjaju, pljačkaju i ubijaju. Dakle, sad se odjedanput Hrvati ti koji dižu se, dakle, naprotiv Talijana, dakle, dižu se u borbu. E, i sad su komunisti iskoristili, dakle, ono jezgro komunističko koje je bilo u tom među Srbima, dakle, da se povežu sa Hrvatima i da krenu u borbu. Normalno da je tu bio je prvo najznačajnije da su u Dalmaciji Hrvati krenuli, dakle, protiv Talijana. Tamo je to bilo bez ikakvih dilema, dakle, tamo je taj prvi antifašistički pokret direktan, dakle, ono protiv baš fašista talijanski i tako dalje, jer su jednostavno Talijani u to vrijeme oko 17.000 Hrvata su protjerali sa tog anektiranog dijela, dakle, u NDH. I normalno da su te prve postrojbe su koje se tamo stvaraju uglavnom, dakle, od komunista, dakle, i direktno se idu u antifašističku borbu. Dolazak dalmatinskih partizanskih postrojbi u Liku bio je prijelomna točka u ustanku. Prvo, dalmatinski partizani bili su mahom Hrvati i drugo, bili su zakleti neprijatelji Talijana. Znalo se da se tek od njih može očekivati sukob s Talijanima koji su u Lici izigravali zaštitnike Srba. Zato je dalmatinska postrojba upućena u okolicu Korenice. Naime, tamo je bilo manje međunacionalnih sukoba. Ono malo Hrvata povuklo se na Udbinu gdje je bila jaka ustaška posada. Naime, nakon nekoliko četničkih prepada na pojedince ili usamljene kuće, Hrvati shvaćaju da ih zaštititi može jedino hrvatska vojska. Zato izbjegavaju noćiti u selima sa susjedima Srbima. Udbina u kojoj uz hrvatsku posadu borave Italijani sigurno je uporište u kojem posebice nakon napada na Rudopolje Hrvati traže zaklon. Komunikacije danju još i funkcioniraju, ali se put pažljivo bira. Pravog napada na Udbinu od strane Srba nije bilo 1941. godine. Bio je to jedan pokušaj, ali brzo odbijen, jer pobunjenici nisu imali teškog naoružanja. No nakon toga, Talijani oko čitave Udbine opasuju bodljikavu žicu. Upravo će ta žica spriječiti partizane sredinom sljedeće godine da pokušaju prodor na Udbinu. No manja mjesta nisu imala jače posade. Tako je već početkom srpske pobune razoreno mjesto Prijeboj na cesti Korenica-Plitvice. Zatečeni Hrvati su pobijeni, a povratak poslije rata onemogućen je ubojstvom prvih povratnika. U Prijeboju je i godine 1991. bilo stratište, ali za Hrvate dovedene iz obližnjeg sela, jer u Prijeboju više nitko nije živio. Talijanska posada u Korenici držala je samo komunikaciju prema Udbini i Slunju, a kasnije i to napustila. Partizanska organizacija bila je znatno jača negoli u Južnoj Lici, jer je tu djelovao i Rade Končar. Kako nije bilo većih hrvatskih mjesta, nije bilo ni ustaških ili domobranskih uporišta, već se sve svodilo na povremene kampanje. Središte partizanskog okupljanja bilo je u mjestu Krbavica, a zapovjednik novostvorenog bataljuna Marko Orešković bio je Crnogorac Vlado Četković. Bilo je to na Božić 1941. godine, po dubokom snijegu na kojega Dalmatinci, a posebno otočani, nisu bili navikli. Naime, pridošla dalmatinska se četa sastojala od Šibenskog, Vodičkog i Zadarskog otočkog odreda. Zadarski otočki odred bio je sastavljen od 30 komunista s otoka Iža, Molata i Dugog otoka. I baš je ta grupa bila razmještena na ulazu u Bjelopolje na cesti Korenica-Udbina, kod Stanića kuća. Baš su oni prvi napali talijansku kolonu i tako otpočeli rat protiv okupatora u Lici. Zbilo se to 29. prosinca godine 1941. Područje između Bjelopolja i Korenice postalo je mjesto okupljanja i integracije sjeverodalmatinske grupacije i ličke grupacije.
sa tendencijom okupljavanja. U sklopu vrijenja, ustaničkog vrijenja koje je u Dalmaciji postojalo, bio je to u stvari bunt matične Hrvatske s ove i s one strane Velebita. Bunt protiv Rimskog sporazuma, ugovora koji je prepustio veći dio ne samo matične Hrvatske, nego Jadrana, Italiji, i koji je doveo do okupacije ostalog dijela, praktički ostalog dijela Hrvatske, do demarkacione linije koja je tekla Samobor ispod Zagreba do Sanđaka. Mi smo došli u liku reći ne tom sporazumu. Ne tom sporazumu u Lici. Zašto ne u Dalmaciji? Došli smo reći ne tom sporazumu zbog toga što je samo takav korak pajanja naših snaga u sjevernoj Dalmaciji i u Lici obećavao okrupnjavanje koje je moglo efektivno donijeti u operativnom smislu neke rezultate. Dakle, a pozadina je bila širi političkih ideja. Dapače, došli smo reći ne i međunacionalnim sukobima. Nastali su međunacionalni sukobi koje je promišljeno gurao okupator kako bi lakše ovladao nam. Njegov cilj je bio lakše ovladati Hrvatskom i onda je tako usmjerao to politiku. U malom prostoru, samo obalnog prostora ili liskog prostora, nije se moglo sukobiti sa okupatorom koji je imao široki manevarski prostor. Naš udarac je išao protiv okupatora, a taj mač imao dvije oštrice. Druga strana oštrica je išla protiv četničke formacije u Kninu, upravo koju je formirao, neme gurao okupator zbog ovoga što sam prije rekao, međunacionalnog sukoba. Neme, poslije Rimskog sporazuma oni su tražili od Italije da uključi u anektiranu zonu i Gračac i Knin. A kada to nije postignuto, onda su na tom području grupirali svoje snage. Te snage za nas su bili de facto glavni neprijatelji zbog dvostruke uloge. Jer oni su sada bile kvisničke formacije koje su se oslanjale na ogromnu mašineriju okupacije, snabdjevane, kurane protiv nas, a u isto vrijeme su bile dinarska divizija, Đujićeva dinarska divizija, bila je jugoslavenska vojska otadžbine. Sa okupatorom dok se može, dok je tu, a onda kad okupator onda, onda su oni, ako dominiraju terenu, oni koji će odlučivati kakav će biti ta karta. Međutim, nije to bilo jednostavno, budući da je zapovjedništvo ustaničke partizanske grupe sa Đokom Jovanićem na čelu imalo s Talijanima i sa četnicima u Otriću postignut sporazum o nenapadanju. Tako da u principu ti južnolički partizani zajedno s narodom koji je mislio da ih Talijani hrane, znači sa tim srpskim narodom, oni nisu imali nikakve volje ni protiv četnika ni protiv Talijana se boriti. Jedan dio stanovništva je htio izmaći te ratne nevolje, to je logično. A ovaj pakt o nenapadanju razbio je štab grupe za Liku ovim akcijama koje smo mi poveli. Zajedno s liškim partizanima ovdje sa nama u Bijelom polju je bio Ognjen Prica. I više nije, manevarski prostor se sužava. Udar protiv neprijatelja u dijelu gdje ima i srpskog stanovništva je ubrzao diferencijaciju. To znači ono što je na antifašističkoj podlozi moglo surađivati u borbi protiv okupatora, opredijelilo se za nama. Ono što je oportuniralo ili što je bilo velikosrpski postavljeno već u tom momentu, ono se je okupljalo u Kninu u diviziji, dinarskoj diviziji. Dakle, to je bio, rekao, mač sa dvije oštrice. Da, kad ste vi došli u Liku, koliki je to bio broj Hrvata i kako je zapravo taj put, sam taj dolazak, taj raspored i te prve borbe, kako je to išlo? Mi smo bili, dakle, sjeverodalmatinska grupacija je imala zadarski odred koji imao 30 boraca, imao je šibensko-vodičku grupaciju koja je imala 88 boraca. To znači prve sjeverodalmatinske snage koje su se prebacile gore imali su 118 boraca. No, ipak ste u vatru prvo gurnuti vi.
Odnosno, prvi ste s Italijanima u sukobu vidio. Pa čujte, to je bio odred zakleti. Ili pobjediti ili umrijeti. Bila je u jednom momentu kriza ustanka, tamo na jesen 1941. godine, kad drugi odrede nisu. Tu su se de facto opredijelili samo oni koji su mogli ovakvu zakljetu preuzeti. A bilo ih je mnogo. Na otocima smo imali takav jedan sastav, oko 300 mladinaca. Nisu se mogli odmah prebaciti. Da smo mogli tada sa tih 300 odmah se prebaciti, ja mislim da bi događali i oko Knina i Sivernije, dakle ovdje okolike bili malo drugčiji. Dakle, bunt je vrio, svugdje je bilo vrijenje veliko i u nas i u Lici. Samo je bilo pitanje i vojne organizacije koja će to povesti. Ustanak je jedna vojna organizacija. U jednom razgovoru Đoko Jovanić tvrdi da je on prvih dana ustanka imao 120 do 150 naoružanih ljudi, a da je do kraja godine imao oko 1000 naoružanih ljudi. Međutim, kada ste se vi spojili u zajednički bataljun, on je došao samo sa 60 ljudi. Ja mislim znači da je došao priča... bataljun sa 60 ljudi, to je bio jedan odred koji, ja ne znam da li je nešto ostalo tamo kolapsao iz njegovog sastava, iz tog sastava koji on pominje, ali ovdje je bilo oko 60 boraca koje je on doveo. I tako da je bataljun Marko Rešković imao našu četu 118, imao je Đokinu grupa odred do 60-ak i onda je omladinska jedna četa koja je formirana u Lici kako se stvar dalje razvijala, uključili u Marko Rešković. Tako da je Marko Rešković tada imao tako oko 250, ja tako računam govoreći. U čitavoj toj formaciji vi ste bili jedini Hrvati, Marko Orešković je već bio ubijen i Hrvati baš nisu bili omiljeni. U našoj formaciji, u našoj četi smo ostali u ovakvom sastavu kako jesmo, ali već prilikom mobiliziranja, naime prilikom formiranja novih jedinica, bili su miješani to sastav i Hrvati i Srbi u Lici. A sve formacije koje sam prije pomenuo bile su također sastavljene i od Hrvata i od ličkih Srba, antifašista. Ali vrlo malo Hrvata, jer po ovom dokumentu jednom kada Sjeverna Dalmacija vas traži natrag, vidi se da ste vi zapravo 75% hrvatskog sastava partizanskih postrojbi u Lici. Ja sam to pročitao kasnije i malo sam se iznenadio jer je jedan veliki dio hrvatskog sastava antifašista bio možda neorganizirano bojne formacije, ali čekao je samo raspred događanja. A raspred događanja ovakav kakav jeste bio udarac na okupatora koji je uspješno kao jedan val, veliki val se razvijao, okupljao je toliko brzo koliko smo mi mogli imati oružja. A oružje smo mogli dobiti samo od okupatora, od neprijatelja. Koliko smo ih mogli razoružavati, toliko smo okupljali. E sad taj odnos, ja mislim da se brzo mijenjao, tako da je lička formacija je mogla računati sa većim postotkom Hrvata unutra, recimo u toku zime. 1. svibnja 1942. godine Korenica je krcata naroda. I hrvatskog i ovog srpskog u ovom dijelu. I hrvatsko rukovodstvo je tamo. To je bilo kao recimo predstava koju biste sad mogli organizirati u Zagrebu. Tako je izgledala Korenica tada. Pobjednički i sa ovim jedinicama okupljenim tamo. Hrvatskim proletarskim bataljonom, gledalo je kao rat je već gotov. Bio je u stvari tek početak. Sukob s Talijanima kod Bjelopolja izazvao je Talijane na odmazdu. Paleći srpska sela, Talijani su prestali biti zaštitnici srpskog naroda, što su komunisti htjeli postići. Sada i Srbi u partizanskim redovima imaju razloga za sukob s Talijanima. To je značilo i odvajanje partizanskih i četničkih postrojbi. A kako su na prostoru Južne Like četnici bili znatno jači, to su oni taj prostor i zadržali još punih godinu dana. Sukob s partizanima potencirali su sami četnici, ali on će postati krvav i nesmiljen tek potkraj 1942. godine. No prije toga trebalo je raščistiti s Hrvatima na Udbini, a potom i Lovincu, gdje su hrvatske postrojbe imale snažno uporište. Udbina je napadana u više navrata.
Pa koliko se ja sjećam tog početka, počelo je u takozvanoj Ploči. Srbi su dočekali, ili pravoslavci, dočekali su našu poštu koja je išla prema Lovincu, koja je redovno vozila svaki dan. I iznim vozača pobili su sve ljude koji su bili unutra. 4-5 ljudi je pobijeno. To se događa 1941. godine. Ne mogu točno reći koji je to mjesec. Ali posle toga su bila na samu Udbinu dva napada. Još dok su bili zajedno četnici i partizani, jel? U 6. mjesecu je izvršen jedan napad, prvi na Udbinu, ali to nije bio tako žestok, odmah je bilo odbijeno, da bi bilo u 8. mjesecu, od 20. do 26. 8. Udbina je bila pod opsadom. Međutim, naši branitelji su uspjeli obraniti. Do 26. tako je, 26. kolovoza su izvršili kontrajuriš. Da bi iza toga, negde u 11. mjesecu je pao Bihać, oni su dobili su teže naoružanje i Udbina nije mogla dobiti niti pomoć, nije stigla, a bila je opkoljena. Potpuno smo bili odsječeni od svih. Da bi satnik Balja, koji je tada bio zapovjednik branitelja Udbine, naredio da građani napuste Udbinu zbog toga što su partizani ili četnici imali velike gubitke u drugom napadu u kolovozu. Došla je obavijest da neće niko ostati živ, a što je dokaz da stariji ljudi koji su ostali, par starijih osoba koje je ostalo, su poklane kad su ušli u Udbinu. I 13.12.1942. godine grupa od 1300 ljudi sa ovoga placa, upravo gdje sad se ovo snima, je napustila Udbinu u pravcu Lovinca. Partizani su čekali, znali su da ćemo napustiti, dobili su dojavu. Međutim, satnik Baljak je odlučio da tu nakon 10 km krene lijevo kroz Srpsko jedno selo, takozvano Komić, i preko Velebita, kroz Trovr takozvani. Spustili smo se, u roku 2 dana smo stigli u Lovinac. Da bi iza Lovinca je grupa nastavljena dalje vlakom za Gospić. Od Gospića su se onda raselili, bilo neko Slavoniju, neko Podravinu, unutar su tu glavno Hrvatske. Poslije Drugog svjetskog rata, gdje se reklo smo došlo oslobođenje, ni jedan Udbinjanin se nije vratio na Udbinu, nije se mogao vratiti. Evo, ja sam nakon 54 godine se vratio. Puno puta, ako sam prošao kroz Udbinu, nisam smio reći da sam taj i taj. Ja? Znači, vodila se, kako da kažem, takav način ophodnje prema nama je bio da se želilo da se što manje naših ljudi vrati natrag, odnosno da se što više očiste. Nakon 45. godine sudbina Udbinjana je bila zapečaćena, odnosno preko 40% muškog življa je bila jedna grupa koja je uništavala i ubijala. Među inima je ubijen i moj djeda i moj tata, bez ikakvog suda. Suda nije postala za Udbinjane. Gdje se našao Udbinjan, ako su za njega saznali, oni su ga likvidirali. Mogu vam reći jedan primjer, da je tu ubijeno uz oca i dijete koje je bilo retardirano jer nije moglo, ali zarobljeno je bilo s njim i dijete nije htjelo ostati u zatvoru, tata jedan s tobom i u njega su ubili. Prema tome, nije se gledalo pogotovo na muški živalj ubijane sa, bez da je bilo dijete, bilo odrasli. Napuštanjem Udbine nestalo je i posljednjeg hrvatskog otoka istočnog dijela Like. Jedan od ciljeva Veliko Srba bio je ostvaren. Tom su ostvarenju uvelike doprinijeli i partizani pod lažnom krinkom antifašističke borbe. Jer da to nije bila krinka, sigurno je da bi se poslije rata Hrvati vratili u svoja razorena sela. Ali nisu. Nije ostvaren drugi dio plana. Čišćenje podvelebitskog prostora, barem do Gospića. To se nije dogodilo ne zahvaljujući partizanima, nego zahvaljujući žilevosti Hrvata. Naime, kako svjedoče kroničari. U napadu na Lovinac krajem 1942. godine partizani nisu proveli etničko čišćenje, već su pobili vojnu posadu. No nakon toga partizani se povlače i narod bez obrane ostavljaju na milost i nemilost četnicima iz Gračaca. Ja sam u Liku došao iz pravca Drvara preko Martinbrda.
I to je bilo negde u ožujku 44. godine. Valjda početkom, najviše do sredine ožujka. I preko Zeleševice ili Zeleševice, tako nekako se zove taj dio planine Plješivice, pa onda dolje na Mazin, pa od Mazina na Brumno, Brumno Udbina, onda Jošani, Potočani, jeli, Zagorčani, Debelo Brdo i potom Lička Srednja Gora. To znači Krvavica, Turijansko i slično. I na cijelom tom prostoru ja nisam naišao na nijednog Hrvata tu nastanjenog. A da su tu Hrvati bili, da su tu živjeli Hrvati, to znam iz priča tadašnjih mojih kolega, da se tako sada izrazim, iz bataljona Božda Rađije. To je prve ličke brigade, 6. ličke divizije. S kojima sam bio u Bosni, na sektoru između Jajca i Drvara. Jer, ono, kad se nema šta raditi, onda se priča, jer? Priča se šta se doživljalo kroz rat. I svi se jako dobro su par puta pričali o tome. Kad je ono bila borba kod Udbine, kad je tamo su bili ustaše, majku, je, tukli se, dobro se tukli, hrabricu. Ali mi nagari. Pa to trajalo dan, dva, tri, koliko noć. I kada je njima već ponestalo municije, oni su govorili municije, ni streljivo. I naravno ne spobjegli, otišli. A mi upali. Mlado, staro, žensko, djecu, starce, sve smo poklali. Vjerojatno su to i uradili, jer ja ni jednog Hrvata živog nisam Udbini vidio. Sreo. I tako se slično govorili za druga ta sela tamo. Premda u tim prostorima, osim nekoliko hrvatskih sela koji su bili Hrvati živili, kao izvorno stanovništvo, tamo su dobrim dijelom živili i samo Srbi, ili pretežno Srbi. Ali Hrvata nije bilo. Još k tomu, Zavnoh je na svojem posljednjem zasjedanju u kolovozu godine 1945. odredio dan napada na hrvatski narod za dan ustanka naroda Hrvatske i prisilio hrvatski narod da taj datum slavi. Koje li sramote za čitav narod? Upravo ta nedjela dokazuju da u komunističkoj borbi nije presudan bio antifašizam. To je bila tek parola. Stvarna istina je, komunisti su se borili za boljševizam. Čast časnim iznimkama, ali takve iznimke ni u komunizmu nisu mogle prosperirati, već su gurani na marginu, bez moći i utjecaja, pa su se i sami zapitali bezbroj puta, zašto smo se mi to borili? Komunistička revolucija pojela je plemenite ciljeve, a ostala je samo gola žudnja za vlašću. 50 godina Srba i komunizma donijelo je toliko patnji i laži, da ni oni koji se danas busaju svojim kvazi antifašizmom ne mogu ni slučajno dokazati svoje poštene nakane. Totalitarizam fašizma ili boljševizma jednako je neljudski. Ovaj narod u proteklom stoljeću preživio i jedno i drugo, i još i ono treće, jednako grozno i pogubno, velikosrpsku agresiju u tri navrata. Zato ovaj ne, Srbu i sjenama te jezovite prošlosti.